Tomislav Sunić je rođen u Zagrebu i školovao se u Zagrebu, gdje 1977. godine završava studij francuskog i engleskog jezika i književnosti na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Nakon nekoliko godina rada kao prevoditelj, odlazi u Ameriku, gdje na Kalifornijskom državnom sveučilištu u Sacramentu 1985. godine magistrira političke znanosti, a 1988. godine doktorira u Santa Barbari. Do 1993. godine podučava kao profesor političkih znanosti Dobar dan. Na Kalifornijskom državnom sveučilištu, zatim na Sveučilištu Kalifornije i Juanita College u Pensilvaniji. Tijekom boravka u Americi je suradnik emigrantskih časopisa Nove Hrvatske i Hrvatske revije. U Hrvatsku se vratio 1993. godine i aktivno sudjeluje u promicanju hrvatskog pitanja u inozemstvu. Bio je u diplomatskoj službi i kao diplomat je radio u hrvatskim veleposlanstvima u Kopenhagenu, Londonu, Bristolu i Alžiru. Autor je više knjiga na engleskom i francuskom jeziku, kao i brojnih eseja na hrvatskom, njemačkom, francuskom i engleskom jeziku iz područja politologije, filozofije, književnosti i jezikoslovlja. Ovo su jedan mali primjerak, mali isječak iz njegovog rada kao pisca. Na prvim izborima za Europski parlament, koji su održani u Hrvatskoj, je nestranački kandidat na listi Hrvatske čiste stranke prava. Tomislav Sunić je poznat u svijetu po zalaganju za novo poimanje nacionalizma koji će oslobođen šovinizma i ekskluzivizma moći predstavljati uvjerljivu alternativu suvremenom globalnom kapitalizmu i ispriječiti se njemu na putu u beznađe zvano novi svjetski poredak, beznađe bez nacija i bez nacionalnih granica. I ovo njegovo današnje predavanje, iako je posvećeno prilikama u Hrvatskoj, u mnogo čemu se može preneseno primijeniti i na prilike u Europi, a i općenito u zapadnim demokracijama. Možda o tome nikad ne razmišljate, ali riječ tolerancija ne postoji u izvornom hrvatskom izdanju. Nađite mi riječ toleranciju. Ne postoji niti na talijanskom, niti na francuskom, ne nema, čak i Njemci kažu tolerance, Francuzi kažu tolerance, Amerikanci kažu tolerance i tako dalje, tolerancija. Ali interesantno pada u oči da ta riječ, odnosno pojam tolerancije, uopće ne postoji u europskim jezicima. I zbog toga mi koristimo latinsku izvedenicu. Međutim, ono što je zanimljivo, ako gledamo staro latinsku riječ tolerare i kako se ona koristila, tolo tolerare, odnosno tolerancija, za vrijeme starih Latina, ona imala znatno drugačije značenje od današnjeg značenja koje mi koristimo u svakodnevnom životu i konačno ljudi u saboru ili konačno i tu preko puta i lokalni političari. Svojevremeno je za vrijeme starih Latina, pa sve tamo mogli bi reći grubo, do 16. 17. do renesanse, riječ tolerancija je imala jedno, da tako kažem, fizičko ili fiziološko značenje. Doslovce to značilo, ja ne mogu podnijeti, ja ne mogu, ja trpiti moram, trpjeti, evo, to je pravo izvorno značenje tolerancije, tolerare. Znači, trpjeti, izdržati, fizički nešto podnijeti i dan danas neko ko ne trpi zubobolju ili ne trpi alkohol, kaže ne mogu tolerirati alkohol. To se često u Americi koristi ta riječ, baš u tom fiziološkom smislu. Danas, to je ono važno i tu moramo staviti naglasak, riječ tolerancija koristi se stvarno iz lijeve, iz desne strane, i na opačke, i na uzbrdo, i nazbrdo, u jednoj, pa reću slobodno, čak i političkim manipulacijama, znate. Danas se svako poziva u toleranciju, počeo od Soroševaca, čuli se za to famozno otvoreno društvo, zašto nije zatvoreno društvo, može biti otvoreno društvo, ali u svakom slučaju to je jako zatvoreno društvo, nije to samo lagano učinito društvo, znate. Morate imati referencije, morate imati pedigre, odnosno morate gazdi Sorošu govoriti onako kako njemu govori, odgovara. I možemo o tome kasnije nešto reći. I uglavnom danas ja sam osobno vrlo skeptičan kad neki političar ili neki novinar
bilo u Hrvatskoj, bilo u inozemstvu, na zapadu, koristi tu riječ tolerancija. Joj, ti nisi tomo tolerantan, e vi Sunići, vi ste netolerantni, vi ste svi neki isključivi ljudi, vi pravaši, vi ste svi netolerantni majmuni. Evo, recimo, takve su floskule, takve su riječi i izričaji koji neprijatelji, odnosno koje ljudi koji sebe zovu tolerantni, odnosno samoprozvani tolerantni ljudi, koriste. Svaka tolerancija, to moram svakako naglasiti, podrazumijeva ne istost, ona podrazumijeva toleriranje onog drugog. Znači, da se jednu stvar odmah razumemo. Čak i ljudi koji meni nisu politički nimalo dragi, nimalo simpatični, koji nisu na istim valnim dužinama, oni ne zahtijevaju da ja prihvatim te ideje onog drugog, nego čisto da ih toleriram. Ako me shvaćate što želim kažem, nego čisto da toleriram, odnosno da ih prihvatim u nekom konsensusu. Ne volim te strane riječi, možda i sami primjećujete, uvijek sam skeptičan prema našim političarima, pogotovo novinarima, kada koriste hrvatske strane riječi. Ja volim, gdje god mogu, koristim hrvatsku riječ. Nažalost, vidite, sami tolerancija danas se koristi u jednom iskrivljenom, prvo latinskom izdanju, a drugo u jednom pojmovnom, sasma drugčijem izdanju. Mi smo svi ovdje na neki način netolerantni, svi spadamo u tu jednu kategoriju osoba, barem u leksikonu tolerantnih, recimo Sorošovaca ili tih raznih nevladinih udruga, i to je jedna pleonazma, ako uzmete gramatički, ako gledate nevladine udruge koje dobivaju novac od vlade, znači to nema nikakvi smisla. Svi su ti ljudi dobro plaćeni, ako već nisu dobro plaćeni, imaju dotok informacije. Znači, bitno je naglasiti da koliko god pojam tolerancije isključuje političku isključivost, tako se bar smatra, a to danas se prvenstveno misli na navodnu isključivost hrvatskih nacionalista, pravaša i, ako nas sve zove, da smo ustaše, da smo fašisti, itd. Već razumijete taj leksikon koji koristi protivnici, odnosno zagovornici tolerancije. Koriste često te jake epitete i jake metafore da diskreditiraju svoje neistomišljenike. I logično, uz riječ netolerancija, pogađate sami, možemo malo i rastegnuti pojmove, ide riječ, kad govorimo o netolerantnosti, sa perspektive, recimo, nekog SDP-ovca ili sa perspektive nekog Kukurikavca ili sa perspektive nekoga u GONG-u ili raznoraznih nevladinih udruga. Mi smo a priori već negativci, netolerantni, onda druga točka je fašisti, treća točka je ustaše, a svi ti ljudi više nisu zagovornici političke ideje neke ili nekog svjetonazora, nego su prešli u kategoriju koju? Demonologije. To je već demonologija postala, mitologija, demonologija. Promatrajte malo riječnik, ne samo naš i vaš. Mi ovdje možemo komunicirati s pojmovima i to smo manje na istoj valnoj dužini. Ali promatrajte malo riječnik, neću sada imena, da li je to Komadina ili Linić ili Račan ili tako njihova dikcija, neću u to ulaziti, ali promatrajte malo njihove novinare i kako, odnosno njima koji su skloni i koje riječnik oni koriste. Oni vole jako naglašavati te epitete i te hiperbole, ustaša, ustaše, neo-ustaše, neo-nacisti, to je jedna glupa kovanica, jer ako je neko nacist, onda nije potrebno staviti ime na neo-nacist, čemu to razumite. I mislim, to je jedna teška artiljerija koja koriste samoprozvane tolerantne osobe u smislu da diskreditiraju svoje protivnike, i ne samo protivnike na individualnoj bazi, nego konkretno čak i na međunarodnoj bazi, nivou, odnosno razini. Uzmite primjer Bjelorusije, ako malo digresiju napraviti, pa onda primjer današnje Srbije, bez obzira što ja mislim o Srbiji i u njihovom vodstvu, ili današnje Rusije, koja je upravo u tom riječniku raznoraznih tih udruga, tolerantnih udruga, tu prvenstveno mislim na Soroševe udruge, na otvorena društva koji su prilično jaki, možda ne toliko danas u Hrvatskoj koliko su u Makedoniji, a u Mađarskoj isto na svoj način. A oni, te režime, bilo u Rusiji, u Srbiji, automatski prozivaju da su autoritarni, da nisu dovoljno demokratski,
da nisu dovoljno, da nisu dovoljno tolerantni. Ono što je odlika, nastavno malo ući u psihologiju samopoznanih tolerantnih ljudi, kažem, tu možemo kao primjer uzeti školski primjer razna udruge, bilo da je to gore udruga, ne smijem tu generalizirati, možda, možda tamo postoji iznimka, ali relativno. Gong udruga ili Soroševa udruga ili svi ljudi koji su na neki način bili na platnoj spisci Soroša, oni smatraju kakav je njihov svjetonazor. Logično se pozivaju, ne znam da ste da čitali, ali treba da ih znati. Treba čitati ne samo prijatelje, nego neprijatelje. Oni se pozivaju na filozofa Karla Popera, možda ste čuli, koji je poznat jedan filozof koji je bio veliki antikomunist, ali bio je veliki antinacionalista i on je dosadno, imate li u knjizi, to piše, možete počitati, pogledati, rekao i tolerancija ima svoje granice. Znači, drugim riječima, tolerancija vrijedi samo za tolerantne ljude. Ako niste tolerantni, onda ne možete imati toleranciju. To automatski onda pada kamen na mene i na nas, jer mi spadamo u grupu netolerantnih ljudi. Ja se ispričavam ako vas gnjavim sa tim jezičnim pojmovima, ali molim vas, to je itekako važno da neke stvari razumijem. Kad meni neko počne govoriti o toleranciji, a pogotovo kad mi počne govoriti o demokraciji, onda sam tu jako opasan. I sad sva, kad mi neko se počne zaklinjati u Hrvatsku 24 sata, onda zna da tu nešto nešto ima s njegovim Hrvatskom. To nije potrebno sve. Konkretno, samo prozvan uzet ćemo primjer Soroševci ili Gongovci ili razne te udruge, ili da su to riječi, da li su to ljudi danas piše Ferala, koji danas piše u ovome Novostima i tako, imaju tamo dobri člančića, i čak možda i u Jutarnjem listu, imaju tamo dobri članaka. I oni polaze od pretpostavke, kažem, vrlo ću grubo kazati, da tolerantno društvo današnjice ne smije više počivati na naciji, da to mora biti otvoreno društvo u smislu da više ne smije biti granica, da ne smije više biti granica, da ne smije više biti identiteta u smislu nacionalnih identiteta i da ako se već priznaje identitet, to je vrlo interesantno, to bi htio podvući, taj i nacionalni identitet samo se može izražavati kako? Kroz folklor i suvenire. I zato sam ja jako, jako skeptičan, oprostite ako malo pravim digresije, kad vidim razne, bilo da je to u Kastvu ili Kasta u Kastvu, ili bilo da je to u Baškoj gdje je moja pokojna nuna rođena, u Baškoj na otoku Krku, kad vidim te silne suvenire, nacionalne i tako dalje, uvijek sam malo nekako u strahu, jer ne volim kad se Hrvatstvo samo izražava kroz nogomet i kroz ovoga nacionalne suvenire. Hrvatstvo je jedan malo veći pojam, razumijete, i možemo reći metafizički, transcendentalni, duhovni i tako dalje, i genetski čak, nije to samo ići tu okolo, kupovati suvenire i lijepiti ove trobojnice i slično. A upravo na tome tolerantno to društvo današnjice insistira, da se sve mora unovčiti, da se sve mora trgovati. I vidjet ćete jednu interesantnu stvar, mi sada lagano možemo tu lupati po komesarima i njihovim nasljednicima, njihovoj djeci, bez obzira da su u Zagrebu ili u Rijeci ili u Kastvu. Međutim, nemojmo zaboraviti da trgovci, općenito, tu ću vam dati jedan citat od par poznatih liberalnih filozofa, čak i trgovac danas, bez obzira kakav on ima križ u svojoj kući, u svojoj hiži, ili u svojoj, kako se to kaže, svojoj farmi, bilo to, i tu sam malo skeptičak, i danas trgovci, odnosno kako ih se danas u Hrvatskoj zove popularno poduzetnici, što se oni poduzimaju, ali sad imena ne spominjem, i oni, bez obzira na svoj nacionalni pedigre i na možda svoje uzvikivanje hrvatskih parola, njemu je prvenstveno interesu što? Profit. I tu je u biti to masa naših ljudi. Ja se bojim toga, nažalost, možda da toga neće biti u ovoj novoj vladi, ali vjerujem i oni su pod pritiskom da, nažalost, i neki će posustati ljudi, da su upravo tim sitnim malim radostima koje su upakirane sad, to Bože, u nekome slobodoumnom i tolerantnom obliku, da nam itekako mogu naštetiti. Znači, tu smo sad dvije točke, dame i gospodo, razjasnili. Prvo, imamo te komesare, i njihove izdanke, njihov progenituru, možemo reći po tim raznoraznim nevladinim udrugama, ne samo u Hrvatskoj, nego i inozemstvu, isto tako, antifa, antifašisti, gongi, što ja znam,
koji su potpuno nedefinirani ljudi, nemaju identitet, niti su i Jugoslaveni, niti su Hrvati, ono što bi proste rekli ljudi, niti ni i tako, bar da su jedno, pa bi čovjek to poštivao. No? Niti su jugofili, niti su Hrvati, niti su onako, idu tamo. Znači, ti ljudi, tu su nam još dan danas neprijatelji, možemo reći. Međutim, nemojmo zaboraviti na tu trgovačku svijest koja se nažalost jako uvukla, pogotovo kod mladih ljudi danas. Baš sam i danas s jednim gospodinom razgovarao, ne znam je li to bio Denis ili nekom drugim. Jer meni isto tako teško čovjeku pada kad vidi mladež naša odlazi, dobro, kaže, nemaju perspektive, pa idu u Irsku, idu u Njemačku i tako dalje. Međutim, to vam je isto jedno mjesto i to je način da čovjek samovoljno zatire svoju nacionalnu svijest u ime neke apstraktne tolerancije. Da jednostavno nestane kao nacionalno svjesna osoba iz tog svog jedne te nacionalne povijesne memorije koja sve nas vuče, ne samo od Kastava, nego još prije toga, ne samo od Svetog Rimskog carstva, tamo od prvog stoljeća, 11. stoljeća do danas, nego još davno, davno prije. I nije Hrvat biti samo zadnjih 70 godina, Hrvat to malo više znači. Znači, tu smo te druge faktore stavili, to trgovačko društvo koje je itekako opasno za hrvatski identitet u ime nekog, nazovi, tolerancije. Kažem, pitajte ako poznate neke od vaših kolega koji su vam malo imućniji, koji se bave možda s nekim poslovima koje se ne razumijem, koji su poduzetnici, u načelu možda vam to neće reći, ali nekako je u interesu da zaposli ljude sa strane koje nisu ono mogli reći iz njegovog plemena, ali koji su mu jeftiniji, gleda svoje interese. Trgovac isto koji komesar, stavimo kao bivši komunistički komesar, on ne voli granice, on ne voli, on mora tolerantan biti. To on je davno rekao i sad ne volim citirati strana imena jer to onda pompozno izgleda i malo, kako bi rekao, ne samo pompozno, nego da se pravim važan, šta ću vam sad citirati, Montesquieu koji je rekao da trgovina omekšava običaje, da se ljudi postaju sve mekši i mekši, a ja ne u to ne vjerujem, baš upravo suprotno, vidite što se zbiva, o tome ćemo kasnije govoriti, ali trgovina nipošto nije da ono mekšava običaj u smislu da trgovcu nije bitno da mu je kupac ili cigo, ili srbin, ili židov, ili hrvat, ili marsijanac, njemu je bitan profit, bez obzira je li trgovac se zove Jovo Jovanović ili se zove Ivan Ivanović. Ja bih htio sad malo par, samo ako mi dozvoljavate, da samo par imena, vrlo kratko da vas bude zamana sa akademskim teorijama, ali ipak je bitno da znate da što se tiče same tolerancije, kad se ona kao politički termin pojavila, to je bilo odmah tamo nakon 30-godišnjih ratova u 17. stoljeću i to je Locke, čuli ste za John Locke, poznati filozof, koji je praktički tata mata, mogli bi reći, on je kao pra-pra-pra-djeda, mogli bi reći, te liberalne danas, te trgovačke svijesti, tog civilnog društva, on je prvi lansirao to riječ, odnosno proste, izraz civil society, civilno društvo, kojeg smo mi danas prenijeli. Meni to tako blesava riječka, uvijek se čudim i ti naši kvazi intelektualci, proste što sam malo bezobrazan prema tim ljudima, prema filozofskom fakultetu koji se prave važni, govore o civilnom društvu, pa Bože moj, pa kaže hrvatska riječ ima građansko društvo, šta civilno društvo? Znači, u tom civilnom društvu ljudi u uniformama ne smije više hodati, svi dimnjačari moraju se šta, moraju u civilu riječi, ali moraju se crnu moru. Razumite ako to nema smisla. Tamo gdje možete koristiti hrvatsku riječ, koristite hrvatsku riječ. Građansko društvo. Oni kažu civilno društvo, ta riječ, ponavljam taj izraz, to je lansirao Locke, John Locke, koji je isto uticao na te Soroševce i na, da vas sad ne zamaram sa svim tim intelektualnim domenama. Ali to su bitne stvari, dame gospodine. Ne može čovjek samo politizirati ako ne znate koja je intelektualna pozadina vaših neprijatelja. I tu ja moram, koliko ja njih ne volim, ali ti kvazi ljevičari, ti neomarksisti, ti neoliberali, to su oni puno jači, su puno bolje organizirani upravo u tom smislu promicanja tih ideja. To su oni, nisu oni pametni, da pa će reći da su gluplji od nas, ali imaju puno bolju tu jedan arsenal intelektualni koji su znali nametnuti u medijima, na fakultetima i sl. Ne samo kod nas, su oni u cijelom svijetu, na zapadu.
Zato imate osobe, neću sad privatno ništa o njemu govoriti, ali na filozofskom fakultetu i na politologiji, to su manje više sve djeca, ako je malo počeprkate po pedigreju, djeca bivših Knojevaca, Enobejaca, Afežejovke i slično, ili su jednostavno prodane duši kojima je dobro možda koji malo ovako govoriti jedno, a možda sutra nešto drugo. Ne treba sve stavljati u isti koš, ali tu su ne. Znači, tu bi svako samo par riječi htio reći o Loku i par riječi, zašto je on nama bitan, čisto da znam što ide našim neprijateljima danas kroz glavu, prije nego što mi damo našu kontratežu. Pojam tolerancije postoji cijeli niz riječi koje direktno ili direktno obuhvaća pojam tolerancije, bilo da je riječ pluralizam, pravna, društva itd. itd. Neću vam sada o Seneki govoriti, Seneka je isto bitan ako želimo govoriti o toleranciji, ima jednu interesantnu divu, molit ću vas, nije debela. Danas, koje su ti mitovi, koji su ti, ja mislim to ću sad naglasiti, pa ćemo onda pomalo i na kraju privučiti, ovih vas čuti, koji su ti danas mitovi, koji je taj zeitgeist, koji je to duh, kako se hrvatski kaže, koji je duh vremena, koji su ti, kako da se izražam, mišljenja, odnosno dominirajuće ideje koje danas u tom tolerantnom društvu, bilo da je to Europska unija, u jednom većem obliku ili u mikrokozmičnom obliku, jedna nevladina, kvazi nevladina udruga Soroševa, ili neki NGO, ili neka radnička fronta, ili kako se ove zovu, za što oni se stupaju? Ja moram znati što moj neprijatelj, odnosno kako on diši, što on to vjeruje, i moram se pitati, pa nije, nisam li ja možda lutin, a meni nešto fali. Zašto ja stojim uvijek na tom plemenu, na narodu, zašto ja vjerujem u tu jednu trajnu vječnost naroda, ne samo iz jedne povijesne memorije, nego čak ja gledam i genetski čuti, to je važna stvar. Ja sam konačno naslijedio od svoje none i od svog pranonića, ja naslijedio sam nasljednik, razumijete? Ja sam nasljednik ne samo jedne povijesne tragike, ne mislim samo Krpavsko polje ili Blajburg ili šta ja znam, nego također i šta imam od materija, sam naslijedio oči, od tate sam naslijedio, razumijete? To je čista jedna biološka činjenica, prema to ljudi malo danas krivo tumače. I zašto je to bitno, ja se ispričavam ako sam malo skrenuo u digresiju, uvjeruju što je danas ta liberalna, odnosno ta postmoderna okosnica modernog društva u kojoj se pozivaju ti jako, uzimam stalno tu Pusić koju ona je dosta bila, upoznali smo se mi pakute, bili smo zajedno na televiziji i nije sam bitno što je mislim privatno, ali u svakom slučaju nije ona neki kapacitet intelektualni kao što se neka to krivo misli, a njen brat isto tako. To ne znači da ovoga je kapacitet. Recimo reći, Schneidera cijenim, Matvejevića sam dobro poznao, on je bio fair čovjek, a kako god Matvejević je poznao od mog tatu, kada je tata bio u zatvoru, on je pisao za njega neka svetojete, neke skojevske, neke, ipak sam angažirao za Čaču mnogi i tako dalje, kvalitete i privatno mi je dao da čitam neke stvari još kad sam bio, što sam imao, 22 godine na filozofskom fakultetu, pa mi je dao da čitam baš autore, Danuncija sam čitao, dao mi da čitam sve fašističke filozofije, nije me vrijeđao ništa, da pače, bilo mi drago, Selina sam čitao, Brazijaka, sve autore koji su dan danas još zabranjeni u Francuskoj, njihovi pamfleti antisemitski, zabranjeni, ali to su romane bili novele. Ja sam to volio čitati, da znam kako druga strana miše. Moram znati, ne samo da mi neko govori o Mussolini, ja moram znati ko je bio Giovanni Gentile, to niko vam tu nikad ne priča o njemu. Ili ko je bio Julius Evola, svađa. Morate njega znati. To je bio jedan vodećih filozofa, koji je slučajno bio, nije on bio ljubitelj, nije spavao sa Benitom, ali to vi nikad na fakultetu ne čujete. To je isto bila jedna teška akademska artiljerija u ono vrijeme. I to čovjek mora priznavati bez obzira da se s njima slažem ili ne. Razumijem. I na tome se treba raditi. Kao što radimo na Starčeviću. Znači, koja je to dogma koju danas zastupaju ti tolerantni ljudi? Prvo, to je slobodno tržište, to ste čuli. Onda to je ta vječito da nacija, da je to jedna priučena, naučena stvar, da se to može zamijenjati bilo kad, i logično jednakost, odnosno taj egalitarizam.
Što to znači slobodno tržište? A slobodno tržište, malo prije sam vam rekao, ako možete brzo razmišljati i ovako malo figurativno, slobodno tržište po svojoj definiciji mora brisati granice. Nema više Hrvatske, nema više Srbije, nema ništa više. A evo, to mi je Europska unija, ne znam kako to naši isto ljudi ne vidi. Ne možete imati granice sa Bosnom i Hercegovinom, sa Slovenijom i sutra sa Srbijom, ako Srbija uđe u Europsku uniju, to je jedno veliko tržište. Cijela Europska unija je tržište, gdje se samo trguje. Dok se ne počne trgovati, a već se trguje s ljudima, s njihovim rukama, nogama. Postali ste jedno obično tržište. Više nisam čovjek od duha, nego sam postao ono što se kaže potrošna materija. Druga stvar je kukuriki, ono post-kukuriku koalicija, praktički na neki način intelektualni simpatizer tih vladnih udruga. Njihovi je jedno glavno geslo i transparent, otvorimo granice, budimo tolerantni prema svima, jednima, drugim, bez obzira su to istospolni brakovi ili bez obzira su to izbjeglice u Osijeku ili na granici sa Srbijom. I njihovo je glavno filozofsko načelo, ako nestane taj nacionalizam, nestaće i šovinizam, nestaće isključivost, ljudi će konačno postati dragi i tolerantni jedan prema drugoma. Međutim, evo, moja kritika je sljedeća. Pa prvo i čak i pod pretpostavkom da se to jedno tolerantno društvo obistini koje oni žele. To nije nikako više tolerantno društvo, to je društvo istosti. To je društvo, ako mi dozvolite figuru, hemafrodita. Ne znate više gdje se ljudi imaju ime i prezime, ko su, što su. To je praktički društvo koje samo insistira na jednom apstraktnom konzumerstvu, gdje ljudi gledaju iste filmove, gdje se isto oblače, gdje se isto ponašaju, gdje isti neki koriste neki šatro hrvatsko-američki neki jezik. To je društvo bez identiteta. To više nije nikako tolerantno društvo, to je društvo bez ikakvog identiteta. To je zastrašujuće društvo. Zastrašujuće. Druga stvar, ako već idemo ovo što sad traže naši ovi tolerantni ljudi, pogotovo kad su vikali protiv hrvatskih branitelja u Savskoj, odnosno 66. sad se zove drukčije, to je Trg. Sada, ja sam isto bio tamo par puta i sa Glasnovićem, pa smo baš o tome diskutirali, uvijek s tim volim malo filozofirati o tim stvarima. Neke stvari koje ja gledamo iz perspektive i Amerike i Kanade. Pa onda smo došli do zaključka, ja sam njega isto neke privatne stvari pitao, tako da neću reći, ali možete pogledati što. Onda smo diskutirali, pa gledaj, ti su ljudi tako sad tolerantni, imaju transparente, otvorite granice, budite ovo. A što bi se desilo da su 1991. godine hrvatski vojnici, hrvatski dragovoljci, da su samo molili Oče naš i da su pjevali, šta ja znam, Rajska djevo, Kraljice Hrvata. Dame i gospodo, s tim ću završiti, znate ono staro latinsko pravilo, ex gladio libertas, iz mača vam dolazi sloboda. Hvala lijepa na pozornosti.